Ministar poduzetništva i obrta Gordan Maras posjetio je danas na poziv gradonačelnika Željka Saboa Vukovar. Radni posjet u pratnji saborskih zastupnika Željka Saboa i Damira Rimca počeo obilaskom tvornice Biodizel Vukovar d.o.o. gdje ga je direktor Milorad Gađa upoznao s njenim poslovanjem i problemima s kojima se pritome susreću. Kao najveći problem izdvojio je prugu koja se nalazi pokraj tvornica, a nije u funkciji pa ju ne mogu koristiti pri prijevozu sirovine i proizvoda što im svakodnevno iziskuje dodatne transportne troškove. Ministar se potom u gospodarskoj zoni upoznao s projektom budućeg poduzetničkog inkubatora Vukovar te posjetio tvrtku Resi Mobiles koja proizvodi i prodaje PVC stolariju kao i tvornicu obuće Anđelo d.o.o. Ministar Maras održao je i sastanak s 40-ak malih i srednjih poduzetnika te obrtnika s našega područja u gradskoj vijećnici u Vukovaru. Predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša i voditelj Humanih zvijezda Hrvatske Branko Tušek u sklopu akcije Sportom do zdravlja darivali su mlade košarkaše Košarkaškog kluba Borovo s 2 kompleta sportske opreme u vrijednosti 15.000 kuna. Kako ističe predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, u krovnoj sportskoj organizaciji postoji poseban program za Vukovar iz kojeg se financiraju brojne aktivnosti u gradu na Dunavu. U ime kluba donaciju je primio tajnik Luka Živković, naglasivši kako je u Vukovaru prije rata djelovalo 7 košarkaških klubova, od kojih 2 ženska, a trenutno u Košarkaškom klubu Borovo trenira više od 100 djece. U programu su sudjelovali i ministar poduzetništva i obrtništva Gordan Maras, gradonačelnik Željko Sabo, zamjenici gradonačelnika Danijela Stanković i Željko Pinjuh, te član Humanih zvijezda Hrvatske Petar Krpan.